poštovani gledatelji. Pripadnici Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine nizom prigodnih manifestacija obilježili su 1. prosinac Dan Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Tim povodom održana je središnja vojna svečanost u vojarni Rajlovac, koju su pored brojnih visokih domaćih i međunarodnih dužnosnika nazočili Dragan Čović, predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine i Bakir Izetbegović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Povodom 1. prosinca održana je i tradicionalna svečana akademija, na kojoj je ministrica obrane Marina Pendeš govorila o značajnim rezultatima koji su ostvareni u ovoj godini i planovima za narednu. O tome je bilo riječi i na redovnoj godišnjoj konferenciji najviših dužnosnika Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pratili smo i druge aktivnosti vezane za ovaj datum, o čemu ćemo govoriti opširnije u nastavku 135. emisije TV serijala Naša snaga. Povodom 1. prosinca Dana Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 12. obljetnice od njihovog osnutka u vojarni Rajlovac upriličena je središnja vojna svečanost. Ceremoniji su nazočili predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, član predsjedništva Bakir Izetbegović, ministrica obrane Marina Pendeš, načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga, dužnosnici svih razina vlasti kao i visoki dužnosnici Ministarstva obrane i Oružanih snaga, umirovljeni generali, predstavnici međunarodnih vojnih snaga i međunarodne zajednice u našoj zemlji. Svečanost je bila i prigoda za isticanje rezultata koji su pripadnici naših oružanih snaga ostvarili tijekom godine u zemlji i mirovnim misijama u svijetu. Još jednom od srca želim čestitati 12. obljetnicu Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine na ponos svim našim vojnicima, dočasnicima i časnicima, jer sve ono što i mi nismo osigurali da imaju najoptimalnije uvjete za svoje obrazovanje, uvježbanost, organiziranje, oni to ipak nadomjeste svojom predanošću. Ovih dana kad smo bili u mirovnoj misiji u Afganistanu, to smo vidjeli na najbolji način. Generali američke vojske koji su zapovjednici te mirovne misije, odlučna potpora, puni su hvale, ne hvale, oni kažu da su naši 57 časnika, dočasnika, vojnika najbolji predstavnici te misije. A to dovoljno govori svima nama da moramo mnogo više poraditi, da im osiguramo normalne uvjete za svoj rad. Uvjeren sam da aktiviranje mapa ćemo moći kroz proračun dostići bar ili staviti u vrlo jasan plan da dostignemo standarde koje se od nas očekuju kad je u pitanju NATO savez i izdvajanja za Ministarstvo obrane. I ja koristim prigodu da na ovaj način svim pripadnicima Oružanih snaga Bosne i Hercegovine čestitam ovu za nas jako bitnu obljetnicu. Ovom prigodom želim se zahvaliti svima koji su prije 12 godina, a ili više od 12 godina, kao članovi predsjedništva, kao što je i gospodin dr. Dragan Čović, ali i drugi članovi, vodili reformu obrane, u tom periodu na sebe preuzeli veliku odgovornost, ali zahvaljujući njima i njihovoj viziji, ali svima i oružanim snagama Bosne i Hercegovine, mi danas imamo jedinstvene oružane snage koje su u stanju, bez obzira na nedostatak materijalnih sredstava, odgovoriti svakoj postavljenoj zadaći pred njih. Oružane snage su danas na svoju 12. obljetnicu pred Vrhovno zapovjedništvo Ministarstva obrane, pred nas sve i naše građane Bosne i Hercegovine donijeli svoje rezultate. Ono sve što je u misijama i zadaćama zacrtano da mi radimo, mi smo tijekom ove godine napravili napredak i napravili poboljšanje. I dalje sudjelujemo u misijama u svijetu, povećali smo svoje prisustvo u odlučnoj podršci da bi učinili i taj dio svijeta mirnijim. Na kraju svečane ceremonije ministrica obrane Marina Pendeš i general pukovnik Anto Jeleč uručili su nagrade i priznanja jednom broju pripadnika naših oružanih snaga za ostvarene rezultate u protekloj godini. Priznanja su uručena i za ostvarene sportske rezultate, a najbolji rezultat ostvarila je 6. pješačka brigada, koja je pobjednik ovogodišnjeg 1. sportskog prvenstva Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Za visoke domaće i međunarodne zvanice priređena je i prezentacija naoružanja i opreme Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.
Povodom 12. rođendana Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Domu Oružanih snaga u Sarajevu upriličena je i tradicionalna svečana akademija i prijam za domaće i međunarodne dužnosnike, članove diplomatskog kora, kulturnog, javnog i vjerskog života Bosne i Hercegovine, te najviše dužnosnike obrambenog sektora. I ova tradicionalna svečanost bila je prigoda za sumiranje rezultata koje su ostvarili Ministarstvo obrane i Oružane snage u godini na izmaku, ali i za isticanje planiranih aktivnosti u narednom razdoblju. O tome je na svečanoj akademiji govorila ministrica obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš. Uz podsjećanje na vrijedne rezultate koji su ostvareni tijekom godine, ministrica Pendeš posebno je u svome obraćanju naglasila očekivanje u potpori Ministarstva obrane i Oružanim snagama od nadležnih državnih institucija. Uspješno funkcioniranje institucija obrane i uspješno vojne operacije zahtijevaju adekvatno finansiranje, obučene, spremne i motivirane snage, učinkovitu organizaciju i vođenje, pravovremeno i optimalno planiranje te dodjelu potrebnih resursa. U tom smislu očekujem potrebnu potporu nadležnih struktura u Bosni i Hercegovini, prvenstveno u pogledu osiguranja finansijskih sredstava za modernizaciju oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U narednom razdoblju Ministarstvo obrane će osigurati izvršavanje zakonskih zadataka i ciljeva oblasti sigurnosti i obrane, stalni razvoj i unapređenje sposobnosti oružanih snaga koje odgovaraju sigurnosnom okruženju i omogućavaju izvršenje dodijeljenih misija, uključujući razvoj NATO-kompatibilne interoperabilne strukture, snaga usklađene sa državnim potrebama, ali i mogućnostima. Ispunjavanje međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine iz oblasti obrane, visoku razinu suradnje sa NATO-om i Evropskom unijom, ispunjavanje obaveza Bosne i Hercegovine na putu priključivanja u evropske euroatlantske integracije, razvoj sposobnosti za angažiranje oružanih snaga u misijama izvan zemlje. Također očekujemo i dalje dobru suradnju i potporu, ali i puni angažman svih institucija BiH u ostvarenju strateškog cilja Bosne i Hercegovine, pridruživanje Evropskoj uniji, ali i pridruživanje NATO, što je iskazano kroz niz dokumenata, sigurnosnu politiku Bosne i Hercegovine, obrambenu politiku, pravce i ciljeve vanjske politike koje je utvrdilo predsjedništvo, pa u konačnici i kroz zakon o obrani Bosne i Hercegovine. Svečana akademija povodom 1. prosinca Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine završena je i prigodnim koncertom, koji su priredili Vojni orkestar oružanih snaga sa simfonijskim orkestrima glazbenih akademija iz Sarajeva i Istočnog Sarajeva. Povodom Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Domu oružanih snaga upriličen je i tradicionalni prijam za pripadnike Ministarstva obrane i oružanih snaga. O važnosti obilježavanja 1. prosinca i rezultatima koje su pripadnici ovih državnih institucija ostvarili tijekom godine, na svečanosti je govorio Boris Jerinić, zamjenik ministra obrane Bosne i Hercegovine za resurse. Tijekom ceremonije uručene su nagrade i pohvale najboljim iz Ministarstva obrane i Oružanih snaga za rezultate ostvarene u 2017. godini. Uručili su ih zamjenik ministra Boris Jerinić, general pukovnik Anto Jeleć, načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga i njegovi zamjenici, general bojnici Senad Mašović i Mirko Tepšić. Ovakve svečanosti su i prigoda za istjecanje rezultata i planova za naredno razdoblje. Prvo želim da čestitam svima Dan oružanih snaga. Također možda i koristim priliku da svi mladi ljudi u Bosni i Hercegovini malo više se pozainteresuju za oružane snage, zato što oružane snage nude jednu mogućnost napredovanja i nadograđivanja i ličnosti, a sigurno jednu sigurnost vezanu za egzistenciju. Ja bih ovom prilikom pozvao i rekao da Ministarstvo odbrane kroz preko 30 potpisanih bilateralnih odnosa upravo radi na omogućavanju mladim ljudima da se školuju na učilištima širom tih zemalja, zato što u Bosni i Hercegovini nemamo vojnih akademija. Radimo intenzivno na segmentu uspostave adekvatnog upravljanja životnim ciklusom municije minsko-eksplozivnih sredstava i adekvatnog tretiranja i rješavanja viškova municije minsko-eksplozivnih sredstava. Za razliku od mnogih zemalja, kako u regiji, tako i šire, mogu reći da, zahvaljujući postupcima i onome što mi radimo
u oružanim snagama Bosne i Hercegovine u proteklom vremenskom periodu, a nadam se i u budućnosti, nećemo imati neželjenih eksplozija na našim lokacijama za skladištenje municije i minsko-eksplozivnih sredstava, gdje na najbolji i najkonkretniji način u stvari smanjujemo eventualni rizik po naše građane i po državu Bosnu i Hercegovinu. Pred nama je naravno i aktivnosti koje se tiču nastavka upućivanja naših pripadnika u mirovne misije i ono što karakteriše u svakom slučaju 2017. godinu jeste činjenica da po prvi put u Bosni i Hercegovini i od formiranja oružanih snaga Bosni i Hercegovine danas pripadnici oružanih snaga učestvuju u UN misijama, u NATO vođenim misijama i po prvi put u EU vođenim misijama, što mislim da u mnogom segmentu predstavlja jedan ogroman poticaj državi Bosni i Hercegovini ka punopravnom članstvu u EU i euroatlantskim integracijama i mi imamo čvrsto opredjeljenje da u narednom vremenskom periodu zaista na svaki način pomognemo našoj državi i građanima da ostvare i da imaju što bolje benefite u narednom vremenskom periodu. Ja bih tu posebno istakao da smo na poziv lokalnih zajednica, civilnih struktura pružali podršku i pomoć u okviru naših mogućnosti tad kad je bilo najpotrebnije, a to je ove godine najviše bilo vezano za gašenje požara. Nastavili smo proces obuke naših jedinica i obuke novih kandidata za pozicije vojnika, za oficire, podoficire, ali i obuke jedinica. Nastavili smo, odnosno uspjeli smo da ostvarimo plan da dio naših deklarisanih jedinica podignemo na viši nivo osposobljenosti. Neke od tih jedinica su završile svoj četvrogodišnji ciklus, što smatramo posebno uspješnim. I ono što je sigurno važno, a to je da i dalje uspješno izvršavamo zadatke operacijama podrške miru. Ovogodišnje manifestacije povodom obilježavanja 1. prosinca Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine počele su tradicionalnom godišnjom konferencijom za novinare, na kojoj su najviši dužnosnici Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine govorili o važnosti obilježavanja 1. prosinca i 12. obljetnice ustroja oružanih snaga, kao i o ostvarenim rezultatima i planovima za 2018. godinu. Za nas u Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine i oružanim snagama Bosne i Hercegovine 1. i 12. jako značajan datum, jer je to 12. obljetnica od utemeljenja Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine i oružanih snaga Bosne i Hercegovine na državnoj razini. U ovih proteklih 12 godina vjerujem da dijelite naše mišljenje da su Ministarstvo obrane i oružane snage možda jedan od najboljih dijelova bosansko-hercegovačkog društva, a reforma oružanih snaga jedna od najbolje vođenih reformi, što pokazuju i rezultati i Ministarstva obrane, ali i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U svom obraćanju ministrica Pendeš posebno je naglasila rezultate koji su ostvarili Ministarstvo obrane i oružane snage s akcentom na ispunjenje uvjeta za aktiviranje MAP-a, akcijskog plana za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u. Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine je jedan od svojih glavnih ciljeva, koji je i vanjsko-politički cilj, ali naravno i interni cilj, koji je postavio u 2017. godini, je vezan za implementaciju ili bolje rečeno ispunjenje uvjeta iz Tallina, a vezan je za aktiviranje MAP-a za Bosnu i Hercegovinu. Moram kazati da smo poduzeli maksimum, naravno u okviru Ministarstva obrane i oružanih snaga, kako bismo registrirali što veći broj lokacija koje koriste oružane snage. Od ukupno 63 lokacije koje su perspektivne po sada važećoj odluci predsjedništva Bosne i Hercegovine, mi smo završili i okončali proces registracije za 30 lokacija. Znači, za ove ostale nismo, ali moram kazati da očekujem do kraja ove godine da će biti okončan proces registracije za još dodatne 3 lokacije. Lokacija u Republici Srpskoj koju smo dobili odlukom i presudom Ustavnog suda je još jedna dodatna, znači ukupno bi trebalo biti do kraja godine, trebalo bi u stvari biti riješeno 34 lokacije. Ja sam što se tiče aktiviranja MAP-a optimista, možda na sljedećem sastanku koji se očekuje s početkom sljedećeg mjeseca neće biti aktiviran MAP za Bosnu i Hercegovinu, ali će sigurno biti pozitivna poruka i u narednih mjeseci ili 2 dana će doći do aktiviranja MAP-a za Bosnu i Hercegovinu, jer mislim da za Bosnu i Hercegovinu nema alternative osim u članstvu i obitelji NATO zemalja.
O vojnim lokacijama i njihovom statusu na konferenciji za novinare govorio i zamjenik ministra Sead Jusić. Napori koje čini Ministarstvo odbrane i druge strukture u državi u pogledu ispunjavanja uslova iz programa partnerstva za mir, to je na najvišom nivou i sa najvišim ocjenama. Drugo, postoji opći politički konsenzus, dakle u državi svih relevantnih političkih faktora za aktivaciju MAP-a, izjava članova predsjedništva i tako dalje, zaključci i ostalo sve da vam to ne nabrajam. To je jako važno u ovome momentu, što podrazumijeva za jedno opće opredeljenje da se grade standardi u Bosni i Hercegovini koji odgovaraju NATO, koji odgovaraju zemljama u okruženju, o čemu je već bilo ovdje riječ. Bilo je riječ o sudjelovanju u mirovnim misijama i priznanjima koje naši pripadnici dobivaju za doprinos svjetskom miru. Što se tiče planova Ministarstva obrane i oružanih snaga, ja moram kazati da sve planirane aktivnosti za 2017. godinu smo u potpunosti izvršili. Mirovne misije su nešto na što Ministarstvo obrane i oružane snage zbilja daju fokus i moram kazati da smo ovoj godini povećali naše sudjelovanje, prvenstveno mislim na sudjelovanje u okviru Resolute Support Mission u Afganistanu. A onda planiramo također i zato smo dobili odobrenje od strane predsjedništva u potpunosti povećati i naše sudjelovanje u okviru misije koju radimo zajedno sa Evropskom unijom u Centralnoafričkoj republici. Vi znate da smo trenutno i u Maliju i Demokratskoj republici Kongo. Mislim da naš angažman, iako nismo članica NATO-a, je jako značajan, jer i povećanje i broj pripadnika oružanih snaga koji sudjeluju u mirovnim misijama je čak povećan i veći nego nekih članica zemalja NATO-a, što sigurno treba biti na ponos i nama u Ministarstvu obrane, ali i načelniku zajedničkog stožera i generalu oružanih snaga koji su svojim doprinosom, radom omogućili i poduzeli sve tako da naši pripadnici oružanih snaga budu izvrsno obučeni, pripremljeni i upućeni u mirovnu misiju gdje za njih dobivamo najveće pohvale. Obzirom da sam se prošli četvrtak vratila iz Afganistana gdje sam zajedno u delegaciji predsjedavajućeg predsjednika gospodina Čovića bila i posjetili smo naše pripadnike oružanih snaga i na neki način u skromnu svečanost obilježili dan oružanih snaga. Želim vas izvijestiti, ali i javnost u Bosni i Hercegovini, da smo od zapovjednika kako u Kabulu, tako i u Bagramu gdje su smješten dio naših ljudi, dobili najveće pohvale za profesionalizam, pouznanost, čast svakog pripadnika oružanih snaga koji se trenutno nalazi u mirovnoj misiji i zbilja je to bilo izvrsno slušati. Tijekom ove godine pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine posebno su se angažirali na gašenju požara u zemlji. Inženjerci oružanih snaga pomagali su u obnovi i izgradnji puteva, čišćenju riječnih korita i kanala. O tome je na konferenciji za novinare govorio general pukovnik Anto Jeleč, načelnik zajedničkog stožera naših oružanih snaga. Neprekidno smo 53 dana sudjelovali u operacijama gašenja požara, kako kopreno, tako i zračnim putem. U navedenim operacijama u 15 općina širom Bosne i Hercegovine sudjelovali smo sa preko 250 pripadnika, od čega helikopterske postrojbe ostvarile su 243 sata naleta. Je izbačeno 1,8 miliona litara vode, preveženo je 234 vatrogasca i 18,3 tone opreme za vatrogasce gdje nisu mogli doći pješice pa su morali odvesti na točku da bi se požar sanirao ili stavio pod kontrolu. Pored toga, 86 pripadnika oružanih snaga višednevno je bilo uključeno u potragu nestalim 10-godišnjim dječakom na prostoru Majevice, općina Lopare. Pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine zabilježili su i zavidne rezultate u deminiranju. U 2017. godini do sada je urađeno preko 2 miliona i 640 metara četvorni, očišćeno po podacima koje trenutno imamo i aktivnostima koje radimo i najavom vremena plan ćemo ispuniti 100%. Pronašli smo 724 ubojita sredstva i pješadijski i protitenkovski mina. U 2017. godini smo krajnjem korisniku lokalnoj zajednici Bosne i Hercegovine predali 25 deminerskih radilišta u 18 općina širom Bosne i Hercegovine. Sad radimo na 18 deminerskih radilišta sa preko 350 deminera. Za pripadnike oružanih snaga od posebne važnosti permanentna obuka.
Ona je temelj za uspješan angažman u svim segmentima njihove aktivnosti. I kao kruna obuke pojedinačne i skupne je zajednička vježba vanjskog ocjenjivanja. Imali smo je tri u ovoj godini vježba za vanjski odgovor, gdje je sudjelovalo preko 2100 pripadnika. Imali smo vježbu sa EUFOR-om, opreh vježbu Oružane snage i EUFOR. Intenzivno provodimo aktivnosti oko OSCE koncepta, gdje kroz to ocjenjivanje zajedno sa NATO-om dolazimo do borbeno spremnih postrojbi. Tri borbeno spremne postrojbe ove godine su ocjenjene, ovih drugih osam koji su u pitanju kapiju svoji će proći 2018. godini, imat ćemo značajne snage koje mogu se upotrijebiti i u Bosni i Hercegovini i u svijetu. Pripadnici Oružanih snaga su sudjelovali na 9 vježbi. Mnogo vježbi, ali evo kažemo 9 vježbi, 213 pripadnika je sudjelovalo na tim vježbama. Također, u samoj potpori sudjelovanja vježbama tijekom 2017. godine, organizirano u Bosni i Hercegovini, ističemo Jackal Stone vježbu koju je organizirano Američko zapovjedništvo za Europu zajedno sa SIP-om, zajedno sa entitetskim MUP-ovima. Međunarodna vježba Bosna i Hercegovina 2017. koja je zajedno sa Ministarstvom sigurnosti i organizirano zapovjedništvo NATO središte za euroatlantske koordinaciju. Odgovora na druge i prirodne i druge nesreće, sudjelovalo je 1200 ljudi, 34 zemalja i Oružane snage su bile dio te vježbe. Sve zaslužene pohvale i priznanja koje pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine dobivaju za svoj angažman kako u zemlji u pružanju pomoći građanima tijekom velikih elementarnih nepogoda, deminiranju, obnovi i izgradnje infrastrukture, tako i u svijetu za doprinos miru. Rezultat su i njihove obučenosti i osposobljenosti za izvršavanje tih zadaća. Takva razina osposobljenosti i uvježbanosti ostvarena je zahvaljujući uspješnoj suradnji s EUFOR-om, između ostalog i kroz obuku i zajedničke vježbe. The cooperation with the armed forces of BIH is very good in my opinion. We conducted all the training activities and it was possible to add additional ones. For example, we had the common exercise quick response together with the armed forces and the plan is fulfilled. Ovakvi rezultati su i temelj da se iduće godine realiziraju još ambiciozniji planovi suradnje EUFOR-a i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Concerning next year, we have a more challenging plan with training activities. We have even more training activities with them and I'm optimistic that we will conclude as well as we did this year. Osim što kroz ovu vrstu suradnje EUFOR doprinosi većoj efikasnosti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, on istovremeno daje i svoj veliki doprinos miru i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, što je u stvari suština EUFOR-ove misije u našoj zemlji. Prvi prosinac, Dan Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, je i prigoda da i međunarodni vojni dužnosnici u našoj zemlji, pa tako i stožera NATO-a Sarajevo, iskažu svoje viđenje o važnosti i ulozi Oružanih snaga kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Zaista mi je čast i zadovoljstvo biti danas na obilježavanju godišnjice Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Oružane snage Bosne i Hercegovine svakako imaju važnu ulogu kada govorimo o sigurnosti i zaštiti građana, zaštiti granica, međutim, još više od toga, uvjerio sam se u tome i danas ovdje, oni imaju zaista sposobnosti i da puno češće od ovoga, što sam sad pomenuo, puno češće da budu u prilici da pomažu građanima ove zemlje i da budu spremni, znači, pružiti im pomoć kada je to potrebno u različitim situacijama. Dakle, sve me ovo uvjerilo da Oružane snage Bosne i Hercegovine zaista imaju jednu vrlo važnu ulogu. Potpora i pomoć stožera NATO-a Sarajevo u reformi Oružanih snaga Bosne i Hercegovine od iznimne je važnosti. Osim toga, suradnja s Ministarstvom obrane i Oružanim snagama odvijala se i u drugim segmentima, a bit će nastavljena i u narednom razdoblju. Da, svakako postoji izuzetno dobra suradnja, naravno i da to ide preko Ministarstva odbrane na jednoj strateškoj razini, a samim time i preko Ministarstva odbrane i s Oružanim snagama, sve u cilju da se na najbolji mogući način prepoznaju šta to jesu potrebe Oružanih snaga, odnosno da se na svaki mogući način radi na poboljšanju njihovih sposobnosti i kapaciteta. Da pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine uživaju veliki ugled u lokalnim zajednicama, potvrđuju brojni primjeri. Njihovo sudjelovanje u zajedničkim vježbama s civilnim strukturama,
Doprinos u oblasti deminiranja, obnovi i izgradnji putnih komunikacija pravi su razlog za njihov ugled među građanima i strukturama vlasti u lokalnim zajednicama. Primjer zajedničke vježbe na Drini na području općine Foča, Ustikolina i Goražde to najbolje ilustrira. Mi se u najtežim trenucima uvijek oslanjamo na naše oružane snage. Prije svega to je bilo 2010. godine kada nam je najteže bilo i kada je Goraž došlo bilo u pitanju, kada su bile poplave. Posle toga imamo kontinuiranu saradnju, ali 2015. kada smo imali velike požare, da nije u posljednjem momentu stigao helikopter da spasi to šumsko područje, proširilo bi se na još desetine hektara i ne bi sigurno uspjeli ni mjesecima to ugasiti. Angažman pripadnika Deminerske bojne brigade taktičke potpore Oružanih snaga Bosne i Hercegovine posebno je cijenjen na terenu gdje su angažirani. Obiđem im svako jutro, to su dobri ljudi, rade, dođu, raspremaju se. Zašto je važno što oni ovdje čiste ove i njive? Pa za nas je važno, za naše domaćinstvo, da smo slobodni proći, da ne moramo misliti da li ćemo nagaziti na minu ili nećemo. Da je vojska s nama. Pa ja prije svega da se zahvalim ovom bataljonu i ovoj ekipi ovdje, jer ovo je jedna veoma važna stvar koju oni rade radi sigurnosti ljudi koji su se vratili i radi povećanja broja povratnika u opštinu Pelagićevo. Također, ovo je jedan projekat od 250.000 kvadratnih metara koji se trenutno radi na području opštine Pelagićevo, te se mi nadamo da ćemo i u sljedećoj godini i u sljedećem periodu nastaviti isto tako saradnju sa ovim timom. Posao deminera je opasan, zahtjevan i traži potpunu obučenost i maksimalnu koncentraciju, ali je i lijep kada se dobro obavi. Obavljam ovaj posao već neke 4 godine i mogu vam reći da je izuzetno i težak i naporan i odgovoran posao, ali iskreno da vam kažem, ja sam zadovoljan ovim poslom, jer samim tim, evo, navešću vam jedan primjer. Ja sam do sada skinuo nekih 10 mina, pronašao. I mislim da sam spasio nekih 10 života. Ja mislim da je to velika stvar samim tim. Kada je u pitanju angažman inženjeraca Oružanih snaga na obnovi i izgradnji puteva, on je također izuzetno cijenjen u lokalnim zajednicama. Ovo je po prvi puta kako općina Kreševo surađuje sa Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Koristim prigodu da se zahvalim svima koji su doprinijeli da ovaj projekat se privede kraju. Naime, dionica od Maratinića preko Čamišća do Pirina je bila u veoma lošem stanju. Kao što vidite iza mojih leđa, u proteklih 18 dana intenzivni radovi su bili na ovome području i vojnici Oružanih snaga su naravno uz financijsku potporu općine uspjeli da ovako značajan projekat privedu kraju. Hvala još jedan put. Naša je obaveza da pravimo puteve za ovu opštinu Kreševo i ovo drago mi je što smo uspjeli da im makar toliko, koliko toliko da im napravimo i obezbijedimo nesmetan život i rad u njihovoj mjesnoj zajednici. Mi kao mještani sela Pirina prvenstveno bi se zahvalili, znači, i načelniku općine i komplet rukovodstvu općine Kreševo i komplet oružanim snagama Bosne i Hercegovine koje su mnogo učinile za nas i za naš povratak u rodno mjesto. Priznanja stižu i iz drugih sredina diljem Bosne i Hercegovine, gdje su bili angažirani demineri i inženjerci koji savjesno i profesionalno nastavljaju raditi svoj posao i tako na najbolji način davati doprinos sigurnijoj i prosperitetnijoj Bosni i Hercegovini.